Paranormalne aktivnosti nemaju uporište u znanosti, no kroz čitavu ljudsku povijest one su bilježene i pretvarane u zastrašujuće priče o duhovima. Od jezive priče napisane na slomljenom komadu keramike prije 3200 godina do amaterskih snimki lova na duhove, strašnih priča o prikazama, demonima i goblinima, sve se to pomno bilježilo od davnina do danas. A upravo takve priče i danas fasciniraju većinu ljudi. Egipat, priča o duhovima iz 1200. godine prije Krista. Godine 1915. egiptolog Gaston Maspero objavio je prijevod prestare egipatske priče o duhovima, koja je vjerovatno bila smještena u Luksoru. Priču je pronašao napisanu na 4 razbijena komada keramike. U toj priči, duh jedne mumije priča svećeniku, boga Amona, o svojem trenutnom stanju. Rastao sam, a nisam vidio zrake sunca, nisam udisao zrak, no, tama je bila predamnom svakog dana i nitko me nije došao tražiti, stoji u prijevodu te priče. Stari Egipćani duboko su vjerovali u zagrobni život te su napravili i čitav niz čarolija nazvanih knjiga mrtvi, za koju su vjerovali da im je pomoglo u prelasku u zagrobni život. Duh Tupoa. Riječ je o prestaroj priči o duhu koji se htio osvetiti prije svoje smrti. Tupo je služio kao ministar kineskom caru Hu Xianu 827. do 783. godine prije Krista. Njih dvojica su se posvađali, pa je Hu Xuan dao Tupoa ubiti oko 786. godine prije Krista. Unatoč upozorenju Tupoa da će se vratiti i progoniti ga, no Tupo je učinio puno više od toga. 3 godine kasnije Hu Xuan je ubijen strijelom ispaljenom iz luka kojeg je držala prikaza koja sličila Tupou, a događaj se zbio pred okupljenim plemićima. Muškarac u okovima u staroj Ateni. Rimski car Plinaj mlađi, koji je umro 113. godine, jednom je ispričao priču o duhovima, toliko strašnu da je preživjela u predaji do današnjih dana. U Ateni je bila jedna velika i prostrana kuća, koji je bio zao glas, pa nitko tamo nije živio. U gluho doba noći, buka, koja je podsjećala na zveckanje željeza, mogla se često čuti, a ako je netko bolje poslušao, zvučalo bi poput zveckanje lanaca. Ide priča koju je prvi ispričao spomenuti rimski car. Riječ je bila o duhu starca, duge brade i neuredne kose, koji je zveckao okovima na rukama i nogama. Ta je kuća bila napuštena te se davala u jeftin najam. Grčki filozof Atenderius navodno je iznajmio kuću te se suočio sa duhom starca, koji se pojavio, zveckao okovima te nestao. Atenderius je sve mirno posmatrao te na mjestu gdje je starac nestao, stavio oznaku, a ujutro je naredio da se na to mjesto iskopa rupa. U rupi je pronađen kostur muškarca u okovima, a nakon što su posmrtni ostaci nepoznatog starca propisno pokopani, njegov duh se više nije pojavljivao. Londonski toranj. Brojni dvorci u Velikoj Britaniji pravo su vrelo izvora priča o duhovima. Iznimka nije ni 900 godina star londonski toranj, a posebice krajčina kuća, za koju službenici tornja kažu da je najviše ukleta lokacija od svih u tornju. Prema pričama, u tornju kaznu još uvijek služi Arabella Stuart, rođakinja bivšeg kralja Jamesa I. On ju je dao zatvoriti u toranj jer se udala protiv njegove volje, a njezin duh se tamo, ako je vjerovati pričama, nalazi i dan danas. Drugi dio tornja, koji se zove Martin Tower, navodno posjećuje duh medvjeda, zbog koje je jedan čuvar i umro, navodno od šoka kada ga je vidio.
Egzorcizam Rolanda Doeja, godine 1949. skupina katoličkih svećenika izvela egzorcizam na dječaku poznatom kao Roland Doe. Priča kod dječaka govorile su da ima nadnaravne moći, među kojima i nadljudsku snagu, poznavanje prestarih jezika te telekinezu. Istražitelji tog slučaja sve te navode nazvali su preuveličanjima te istaknuli da je riječ o psihičkom bolesnom dječaku koji je mrzio ići u školu. Ta priča bila inspiracija za pisanje novele Egzorcist Williama Petera Blatija 1971. godine, po kojoj je snimljen istoimeni kontroverzni film. Smeđa dama Rajnam Hala. Jedna od najpoznatijih fotografija duhova je ona koju je 1936. godine napravio fotograf u Rajham Hallu u Norfolku, na kojoj je uslikana prikaza kako lebdi iznad stubišta. Neki stručnjaci ipak smatraju da je bila riječ samo o greški dvostruke ekspozicije. Rajham Hall je 300 godina staro imanje koje se prostire na 3833 hektara te koje ima dugu povijest ukletosti. BBC je prenio i kako je prikazana fotografiji možda Lady Dorothy Twinsdead, supruga drugog vikonta dugog imanja. Umrla je 1726. godine, navodno od malih boginja, nakon ljubavne veze za koju je njezin suprug saznao prije njezine smrti. Duh sa nadzorne kamere. 2003. godine, duh kojeg su nazvali Skeletor, plijenio je pažnju medija. Snimljen je nadzornom kamerom u Hampton Courtu, Palaceu, u gradu Surreyu u Engleskoj, kako zatvara otvorena požarna vrata obučenu stoljećima staru odjeću. Skeletora koji je taj naziv dobio jer je podsjećao na kostura, nije viđalo samo osiguranje zgrade, već neki posjetitelji. No, Hampton Court Palace ima još jednu prikazu, onu Catherine Howard, jedne od supruga Henrika VIII, koja je tamo bila zatočena. Njezini vrskovi se navodno i danas mogu čuti, a dio koji je on uhodi naziva se Galerija vriskova.